Uzbuđenja sportskih natjecanja srednjoškolci najbolje dožive sudjelujući sami u natjecanjima, braneći boje svoje škole zajedno sa kolegama iz klupa. Ligaška natjecanja već su započela, a prava uzbuđenja tek su pred nama. Osobito sad kad je započelo natjecanje u košarci. Imamo ukupno prijavljenih 12 ekipa, dakle kao i prošle godine. Što se tiče sustava natjecanja, ekipe su podijeljene u dvije skupine A i B, u svakoj po 6 ekipa. Evo danas je prvi dan natjecanja, grupa A otvorili su Pomorska škola i Medicinska škola natjecanje. Imamo 3 utakmice u danu, u 12, 13, 14 sati. Sve utakmice igraju u dvorani broj 3 sportskog centra Višnjik i evo, kao što vidimo, ambijent je za početak odličan, dobro raspoloženje isto kao što smo navikli gledati prošle godine i preprošle. I prošle godine košarka bila ta koja je na tribine privukla mnoštvo publike. Uz košarku tu su ligaška natjecanja i u drugim sportovima. A što se tiče popularnosti, košarka recimo najpopularnija, najatraktivnija, to je natjecanje srednje škola. Evo vidimo ima dosta mladića i djevojaka na tribinama, bude izvanredna atmosfera. I to je postalo nešto što je prepoznatljivo kod srednjoškolaca i stvarno bude i puna dvorana kako odmiče natjecanje, utakmice postaje sve zanimljivije i možemo reći da je najpopularnije. Što se tiče najkompleksnije natjecanje je Futsal Liga osnovnih škola Zadarske županije, tu imamo ukupno 30 ekipa, dakle prošle godine je bila 31. Novost je ove godine odbojkaška liga osnovnih škola za djevojčice. Dakle, to je konkurencija u kojoj nismo imali ligaško natjecanje, sad je imamo sa odbojkom koja je najmasovnije natjecanje. Također igramo kao i prošle godine rukomet srednjih škola natjecanje za mladiće i odbojka za djevojke srednje škole koja počinje sljedeći tjedan i to nas posebno veseli što imamo 13 prijavljenih ekipa, a od kojih su i Gračac i Biograd, dakle po prvi put ekipe sa van područja grada Zadra. Evo. Znači ekipe će putovati i u Biograd i u Gračac? Tako je, oni će dolaziti Gračac u grupi A, Biograd grupi B ovdje 3 puta, a jednom ćemo otići odigrati kolo u Gračacu u njihovoj dvorani i u Biogradu grupa B također u njihovoj školskoj dvorani. To je nekakva namjera da gdje god postoje uvjeti i gdje god imamo nekakav interes i natjecatelje da se tamo pojavimo i prezentiramo to na najbolji mogući način. Škole su podijeljene po skupinama, ždrijebanje je bilo javno, a favoriti su nekako ove godine raspoređeni ravnomjerno po grupama. Tamo dečke na ovoj preskonferenciji na ždrijebu što smo imali su najavili. Mioceli, gimnazija Franje Petrića je slovi za najvećeg favorita, međutim ovako sa strane laički kao voditelj što promatram, ja bih istaknuo još i svakako Nazor, što ima odličnu ekipu, Pomorska škola, Tehnička škola i tako, tu su uvijek moguće iznenađenja. Borbe će svakako biti. Pa svakako, to su dečki, mladi, srednjoškolci kojima to puno znači i bude puno žara i puno borba. Školski sport važan je segment odgoja i obrazovanja. Potporu u ovom projektu pružaju svi sudionici, od profesora, voditelja ekipa, pa sve do krovne institucije. U ovom slučaju Zadarske županije, koja iz godine u godinu ulaže sve više sredstava baš u školski sport. To je nešto što se prvenstveno mora uklopiti, to su većinom maturanti i ispred svega su njihove nastava i školske obveze. Mi se uklapamo u to rasporedima, satnicom, koliko god možemo, sustavom natjecanja i svakako da imamo odličnu komunikaciju sa voditeljima. Ja moram pohvaliti voditelje. Bez njih to ne bi bilo moguće. Oni su ti koji okupljaju djecu i u školi rješavaju stvari sa ravnateljima, sa ostalim profesorima. Tako da stvarno moram pohvaliti maksimalnu suradnju koju imam sa voditeljima ekipa. Ali što se tiče također moram spomenuti, evo sad nam je tu bio na otvorenju pročelnik, gospodin Ivan Šimunić, pročelnik upravnog odjela za kulturu i sport Zadarske županije. Od njih imamo isto maksimalnu podršku, suradnju. Znamo da su lige sve pod pokroviteljstvom Zadarske županije i to je jedna simbioza aktivnosti gdje bilo što da fali od toga ne bi bilo moguće to
realizirati. Početak košarkaškog natjecanja nestrpljivo se iščekivao. 12 prijavljenih momčadi raspoređene su u dvije skupine, a čast otvaranja natjecanja pripala je skupini A. Na teren su prvi izašli učenici pomorske i medicinske škole. Pomorci su medicinarima održali pravu malu košarkašku lekciju. Rezultat je na kraju bio 33 koša razlike za pomorce, bilo je 69-36. Istaknimo i detalj kako su pomorci u drugoj četvrtini postigli čak 27 koševa naspram nule medicinara. Malo nam je klupa malo kraća nego prošle godine, malo nas fali, ali mislim da tamo trebamo odraditi još koji 2-3 treninga da budemo svi, da se složimo i da će to biti u redu sve. Očekivanja dalje, pobjede, porazi? A, samo pobjeda, ništa drugo. Znači, vi ste isključivi favorit ove godine? Ma, mi od Nazor, Baraković, mi svi smo tu, ali sve se može dogoditi. Zašto košar? Zašto košarka, jer a dobro, Zadar grad košarke kao to je uvijek bilo, ali uvijek se u kvartu košarka igrala, nema to nogometa, rukometa, to je samo košarka. Dajete li podršku i drugim ekipama, u drugim sportovima i svoje škole? Da, obavezno, uvijek. Komentar na vaše navijače koji su uvijek nekako posebni? Najbolji navijači ikad, uvijek su najbolji. Medicinarima preostaje tražiti pobjedu u sljedećim susretima. Kvalitetnija su ekipa i više ih imaju, širi roster i to što. Vaš roster je bio iznimno kratak? Pa je, i nemamo puno košarkaša, imamo samo 2-3 košarkaša, oni su kompletnija ekipa i to je to. Očekivanje u daljem tijeku natjecanja? Nemamo nikakva očekivanja, medicinska škola nije dala neke nade u košarku, tako da... No. Vodite? Da, mi smo tu čisto eto, da odigramo i to je to. Vodite se ono važno što djelovanje? Da, tako je. Koje sportove uopće imate u školi, koje gajite? Imamo sve sportove u medicinskoj školi, u odbojci smo najkonkurentniji, favoriti smo za ovu godinu, ali kao i prošle 4-3 godine, ne znam, ostale sportove, ne znam, teško da možemo konkurirati za nas. Kod pomoraca najuspješniji su bili Smoljan sa 20 i Jurjević sa 12 postignutih koševa, dok je kod medicinske 19 ubacio Maruna, Škibola je postigao 12 koševa. Druga utakmica dana donijela je brojna uzbuđenja i napetosti. Snage su se spremali odmjeriti gimnazija Vladimira Nazora i strukovna škola Vice Vlatkovića. Shoot! Go! Shoot!
malo kasno uključili, mislili smo da nećemo skupiti ekipu, međutim, dečki su bili, dečki su mene, ajmo reći, stvarno isforsirali i potencirali to, tu našu ekipu, tako da evo, tu su zadovoljni, sretni, jedno čekaju. Koliko ste se pripremali? Pa imali smo, realno nismo bili puno vremena, tek smo prije dva, tri tjedna skupili ekipicu, imali smo jednu pripremu utakmicu sa tehničkom, imali smo jedan trening i sad to je to. Ali pošto ima 5-6 kola, nadam se da ćemo mi kroz ligu ćemo se malo uvježbavati. Evo, baš sam malo prije pričala sa jednim učenikom. Oni žive za pobjedu, tako reći. Ja, žive, naravno, oni žive za pobjedu. I to je ta bit, to je ta draž i to je ono od čega su mi tu u principu. Da su zadovoljni, da su sretni, da su puni tribine, da je ekipa i škola navija i to je ono što je bitno svemu tome. Je li košarka jedini sport u kojem sudjelujete u ovoj županijskoj ligi? Rukomet sudjelujemo nogomet, mi nemamo cura, tako da ne sudjelujemo odbojice, ali većinu sve sportove sudjelujemo. Koje su vaše očekivanja evo konkretno košarke za ovu sezonu? Pa ja se nadam da ćemo mi prvo skupinu, sad to je bilo super, a dalje ćemo vidjeti. Ovo vam je prvi put da sudjelujemo? Prije dvije godine smo prvi put skupili, prošle godine nismo, ove godine jesmo. I kakvi su bili rezultati? Pa prvu godinu su bili dosta mladi, tako da su dosta su, vam reći, nisu bili baš nešto dobri, tako da ove godine nismo čak ni mislili, međutim, sazdjeli su malo su trenirali, tako da će biti bada bolje nego prije. Uživaju li podršku profesora? Apsolutno, mada kako su oni dosta i strukovna škola, dosta su na praksi, pa teško je uskladiti i treninge i školu i praksu. Profesora i pužde kako god se može, nema problema. Obje ekipe najavljivale su pobjedu. Imamo velika očekivanja, pošto smo došli kao favoriti i mislila sam bolja ekipa dovedu od druge ekipe, tako da očekujemo pobjedu. Dalji tijek natjecanja? Pa u grupi smo sa dosta dobrim ekipama, poput pomorske i strukovne, ali očekujemo prvo mjesto i prolazak dalje. Znači isključivo na pobjedu kucati? Pa naravno na pobjedu, ali dosta su, ima dosta takih ekipa, tako da bit će teško. Zašto košarka? Pa košarka je bila od uvijek moja ljubav, tako da od uvijek sam bio u njoj i naravno. Koliko se dugo zapravo treba pripremati za ovakav tip natjecanja? Pa za ovakav tip mi se pripremamo već možda dva mjeseca, znači počeli smo u 9. mjesecu i možda malo jest, tako da više je dobro. A ne znam, prvo sam očekivao da dobro odigramo i timski i da sve bude dobro, mislim da prođe. I eto, to je to, da dobijemo na kraju. Ko je favorit ove utakmice? Vi i Nazor su danas? Ja tu ja, Mioci tu isto ona i... Obitelj, to je to. I Pomorska je tu, ne. Koliko ste se pripremali i koliko je zapravo vama bitno u školi bavljanje sportom? Nismo se toliko dugo pripremali, ali bitno nam isto da dobijemo, to je. Tako da. Znači, niste samo došli prošetati, već pokušati osvojiti? A ja, da dobijemo nešto. Što? A da dobijemo tu utakmicu, barem novu, ako ništa. To ćemo. Podržavate li i ostale ekipe svoje škole? A podržavam ono, ali... Mislim, najbitnije da mi dobijemo, ali ono, podržavamo i druge ekipe, tako da. U ovoj napetoj utakmici pitanje pobjednika rješavalo se u posljednjim sekundama. Malo više sreće ovaj put su imali gimnazijalci koji su slavili s minimalnih 40-39. Kod Nazora najviše koševa postigao je Klarica i to 14, kod strukovnjaka Korman je ubacio 15. U posljednjoj utakmici dana snage su odmjerile hoteljarsko-ugostiteljska turistička i tehnička škola. Slavili su učenici tehničke rezultatom 58-51, ali vrijedi istaknuti Tomislava Mihaela Buljana iz turističke škole koji je postigao čak 39 koševa. Ipak sam nije mogao, pa su oni njegovi kolege potpisali poraz. Grupa A zaključila je prvo kolo, sljedećeg tjedna na terene će grupa B. U utorak 12. studenog natjecanje otvaraju škola primijenjene umjetnosti i gimnazija Jurija Barakovića. Nakon njih igraju gimnazije i to ona klasična i Franje Petrića, dok zadnji par čine grafička i ekonomska škola.